na području Nove Gradiške otkriven je nasad indijske konoplje. Dakle, policijski službenici su temeljem naloga Županijskog suda pretražili dom i prostorije koje koriste 65-godišnjak i 55-godišnjak. Pritom su pronašli i oduzeli 91 stabljiku indijske konoplje. Dakle, indijsku konoplju su osumnjičeni proizvodili, posjedovali i namiravali dakako dalje prodavati. Policijski službenici su osumnjičene uz kaznene prijave predali pritvorskom nadzorniku policijske uprave Brodsko-posavske, a potom će ih predati u općinsko državno odvjetništvo na daljnje postupanje. Što se tiče počinitelja, su li otkrili poznati policiji po sličnim kaznenim djelima? Da, tako je. Jedan je čak više puta kazneno prijavljivan. Dakle, što se tiče količine zapljene iz ovih 91 stabljike, ovisno o kvaliteti stabljike, nazovimo to tako kvalitete, možemo dobiti od 10 do 15 kg gotovog proizvoda sa znanjima, provjeli kriminalističko istraživanje. Marihuana je sada tu, odnosno konoplja koja će biti prosljeđena u Centar za kriminalistička vještačenja na vještačenje. Kada dobijemo podatak o kojoj se količini THC-a radi, to prosljeđujemo nadležnom državnom odvjetništvu kojim je prosljeđena kazna prijava. Kakvu kaznu mogu očekivati počinitelja? Kazna je zapriječena od 1 do 12 godina, odnosno o samom tom počinitelju, obzirom da je jedan već više struki, vjerojatno da će se odvjetništvo voditi i tim parametrima. Sudim se i za uzgoj, a zapravo i za distribuciju, vjerujem da nisu za svoje osobne potrebe. Da, tako je, i stavak 1 i 2, znači stavak 1 kaže da je to za osobne potrebe, dvojka je za dalju preprodaju, nakon mi smo utvrdili da se radi oba dva stavka i tako da nas ono kazna prijavlja.